stojim iza riječi koje objavljaju moje odbore. To se valjno podrazumio. Napraviti mogu ovo što sam rekao i potaknuti druge da govore i da se suprotstave ove vrsti institucionalnog civilizacijskog nasilja i cinizma koje traje od prvog dana. Dakle, od prvog dana jedan čovjek, a to je Plenković, tu je ovaj tip, jedna dramatis persona, vrlo upečatljiva, mislim, na Turudića, o kojoj vrijedi reći nekoliko, ali svega nekoliko rečenica, jer je sve jasno. Problem je u Plenkoviću i njegovim sluganima i vrtnim patuljcima koji dižu ruku za porobljavanje države. To se radi od prvog dana. Plenković je jedan čovjek koji je došao iz jedne čudne kvazi birokratske kulture bez iskustva u političkom stranačkom životu, dobio je tu stranku na dlanu, počeo je pokoravati, terorizirati od početka, to je u određenoj mjeri njihova stvar. Međutim, ovo je zadnji primjer, imamo ih na desetke, na tucete od kad on misli da vlada Hrvatskom, je primjer, dakle, jednog ciničnog, drskog maturanja prvo zakona koji se njemu dopao i koji bi on proveo, taj takozvani Lex AP. AP zbog onog kratica i koda iz razgovora njegovih suradnika koji su optuženi za krivična djela krađe, pljačke otimačine. Toga je strahovito smetalo i u jednom trenutku se iz bijesa i očaja okomio na institut netajnosti istrage i istražnih radnji. Istraga je bila tajna jedan broj godina. To su nam gurnuli kao nekakav truli panj u jeku i u najvećem zamahu evropskog integracijskog procesa. To je kao nekakva evropska vrijednost. Dakle, istraga je tajna, kogod pisne odrezat ćemo u jezik. Međutim, to se u praksi nije događalo. Istrage su uvijek curile u medije. Zna se i tko je to radio. To je radio DORH, 99% slučajeva, koji naravno nije proganjao sam sebe, jer to je stvarno, to se ne očekuje, to je potpuno kontraintuitivno. Na taj način su manipulirali postupcima. Pa je onda u vrijeme mojeg mandata tajnost istrage kao jedna farsa ukinuta, prestala je biti kažnjiva. Naprosto smo izjednačili propis sa stvarnošću i sa realnim ljudskim iskustvom. Interes postupka, zašto bi to sve bilo tajno na kraju krajeva? I sad dolazi AP koji to želi vratiti natrag i proganjati u stvari, prije svega novinara. Dakle, njima bi život bio najnezgodniji, jer njih se kao ne bi kazneno gonilo, ali bi se maltretiralo da odaju i ukažu na onoga koji je počinio to gnusno kazneno djelo. A to djelo se sastoji u tome da neki ljudi, nije bitno iz kojih interesa, omogućavaju da javnost sazna kakvim se prljavštinama i svinjarijama i lopovlucima bave ljudi koji su dio vlasti i njegovog užeg kruga, gdje nekakvi nedozreli balavci bez ikakvog iskustva provjeravaju ili džuru ili pero zaposlen u klaonici ili u vodoopskrbi. Dakle, to su redovito poslovi, čak i u ovo vrijeme kada u Hrvatskoj manjka radne snage. To su poslovi na kojima se ne znoji i kojima velika plaća redovno dolazi. To je korupcija, ona najprljavije, najjadnije vrste. I to se želi suzbiti, ukinuti. Istovremeno ide natječaj, kakva farsa, kao radi se stvarno o natječaju, možeš misliti, za novog državnog odvjetnika, nakon što ih je potrošio nekoliko. Prvo je bio Jelinić, koji je bio nesmotren, kasnije su ga proganjali, ovo ga je probalo ubiti, ne izbaciti, ništa od toga nije uspjelo. Onda je došla Zlata Šipek, neposredno pred zadnje parlamentarne izbore. Dakle, pokvareno kao i sad. Kvarno, kukavički, odabereš, kupiš par zastupnika tamo koji ti fale i ostaviš to novoj vlasti, koja može i ne mora biti tvoja. Sad se radi ista priča. I motivi za to su interesantni, ja ću ih probati sugerirati. Nekoliko rečenica, koliko vrijeme dopušta i vaše strpljenje i strpljenje onih koji slušaju, njihova koncentracija. Jer mislim da je tu svaka rečenica koja se kaže bitna, svaka suvišna oblači pažnju, ali ponavljam, neke stvari treba reći i utvrditi. Istovremeno je pojavljio se taj nesretni Turudić, dakle od svih sudaca najmanje određen, po svim kriterijima, prije svega političkog morala, neovisnosti, da bude na tom mjestu. Baš njega, baš se na njemu inzistira. On u stvari parrot, dakle on kao papagaj ponavlja sve one elemente obrazloženja tog zločudnog zakona AP,
upravo ono što Plenković želi čuti. Na svakom saslušanju, dakle, ko se s time punim srcem, kome sve alveole rade? Turudiću. On bi to sve lijepo zabranio, on bi ponovno učinio postupak tajnim, on bi onemogućio da se u javnosti, u medijima, bilo koje, danas jedni, sutra drugi, sazna da su bliski Plenkovićevi suradnici iz mjera tajnog praćenja, legalnih mjera tajnog praćenja. To su to stvari baraba i lopovi. To se ne smije znati. I to je, dakle, racional i meta cijele te priče i cijelog tog napora. Svi oni koji su se u tome stavili na stranu toga rade protiv hrvatske demokracije. I to vrlo aktivno. I to treba suzbiti. Pitate me kako? Ovako. Naravno, nadam se i vidim da nisam jedini koji tako misli, koji tako govori, i tom rođaštvu i lopovluku jednom treba stati na red. Ono je gore nego ikada u novijoj hrvatskoj povijesti. Ono što smo prošli u vrijeme Sanadera, čiji je Turudić bio dečko, to danas možemo samo, toga se možemo prisjećati kao jedno formativno, nezrelo, nesigurno, falično vrijeme, ali kao vrijeme nevinosti u odnosu na ove kuplera u kojem danas živimo. To koliko je skandala, nepodopština, prljavština, utvrđeno, objavljeno u javnom prostoru i koliko je za to bilo odgovornosti, to je toliko kozmičko nerazmjerno. Da naprosto Hrvate se preparira da budu poslušne životinje, anestezirane, kao ovdje na kirurgiji na veterini. To se radi. I tu se pojavljuje tip koji od svih sudaca u Hrvatskoj ima svakakvih. Većina je, to znam, ok. Ali nije problem u toj većini. Manjina je problem, a u toj manjini, kao defekt, strši taj Turudić, koji je stranački čovjek, stranački dečko. I to se Hrvatskoj u pokušaju anesteziranja pokušava prodati kao tip koji će uvesti reda, u stvari zaštititi Plenkovića i njegovu kliku. Besramno, cinično, bezobrazno, i tome se, nažalost, može suprotstaviti samo na sličan način, ali tome neka razmišljaju oni čiji je to posao u užem smislu. Turudić je čovjek koji se deklarirao kao HDZ-ovac i nikom ništa, to kao referenca. Pa ja sam isto u svojem mandatu kao predsjednik vlade odlučivao, ne skrivajući se iza nekakvih fiktivnih povjerenstava, vrtnih patuljaka koji su mi jednoglasno nešto izglasali, to je to što ovaj radi, nego sam rekao, nakon dogovora sa užim krugom dionika i jednim koalicijskim partnerom, prijedlog je Cvitan. On je vodio USKOK godinama, Bajić je već 12 godina državni odvjetnik, to je previše. Želi li i dalje imati takav utjecaj i takvu moć, jer ne zaboravite, ti ljudi imaju ogromnu moć, izvoli na izbor, prijatelj. I uvjeravam te, tada ćeš biti pod većom kontrolom. I ti to znaš. I zato želiš ovaj zaobilazni, crni, podrumarski način da bi mogao raditi usluge, družiti se s polusvijetom što radiš cijeli život, davati političke izjave non stop. U stvari, takvog suca nema. On je jedini. A AP-ova konstatacija da je to čovjek koji je osudio predsjednika HDZ-a, pa je, brate, ali u jednom od stranačkih obračuna, u svojstvu frakcije A, a ne B, kada je Sanader već izbačen, kao i svi bivši predsjednici HDZ-a, kao običan politički bio otpad, kao bio masa na cestu, onda ga je trebalo umlatiti. To je napravio naš dečko, Ture, za kojeg se Sanader 2005. godine zalagao pritišćući Vesnu Škare Ožbolt da bude na čelu Županijskog suda. To je na kraju napravio Bošnjaković. Sjećate se tog tipa. To je onaj frajer koji se po birtijama nalazio s ljudima po listima. Ministar, inače, pravosuđe, Bog te pitao gdje je sada. Vrlo mučan trenutak i eskalacija cinizma, bezobrazluka, gdje od svih mnogih loših kandidata na kraju ispliva jedan koji je daleko najlošiji od svih. Čovjek koji je počinio, čovjek koji bi trebao biti predmet istrage. Dobro, ali je li to veći problem Turudić ili i dalje taj način izbora? Plenković je problem. Plenković je, rekao sam, to su moje prve riječi bile, zato sam rekao, možda ću reći previše, sve ovo što sam rekao držim da treba reći. Problem je AP, ovo sve kreće od njega, on treba izvršitelja, našeg. Stranka pokorno šuti, ljudi koji će sutra
najobičnijom većinom, čini se, najobičnijom većinom, odabrati tipa koji može raditi šta hoće bez da ikome odgovara. U jednom monokratskom sustavu da hapsi, kako on voli reći, da uhičuje, da to neka razlika, da ljudima uništava ili stvara karijere, to se od njega očekuje. Ali on to ne želi, dakle on tu, ta vlast se mora dati ispod stola. Nema transparentnog ovo u politici. Ja imam 10 prostrednih rana i hematoma. Od rasprava i nadmetanja sa takvim propalicama svih vrsta. I ne mogu to drugčije nazvati. Dakle, taj čovjek na silu hoće represivnu vlast. I AP, kojenac HDZ-a zadnjih nekoliko godina, prije toga zna se što, mu to daje. Pred očima cijele hrvatske javnosti, koja, nadam se, ne bleji kao ove ovce na hirurgiji. Je li po vama neko od ove trojice drugih bio bolji? Svako je bolji, vi ste bolji. I se taj frajer je tako pričao da je bio loš student. Nikog u inozemstvu ne zna, nije povezan, povezan je samo s polusvijetom. To je takva šamarčina, posred hrvatskog lica, posred obraza, posred nosne kosti, da se to trpit više ne da. Recite šta kažu, ako vas ne pitam previše. Mislim, ja sam sad razgovarao sa stručnjacima ovdje, bit će se moj velebni zalog, ovaj cijeli grad, mislim. Jedini takav studij u Hrvatskoj. Tu kad sam razgovarao sa stručnjacima, recimo ljudi su radili umjetnu inseminaciju preživača. Ovce. To su stručnjaci, oni znaju šta rade. Dakle, nisu davali intervju istovremeno, to su ljudi koji znaju šta rade. I u 90% slučajeva će napraviti dobro, jer postoje protokol. Vi mi govorite o stručnjacima, pa da čujem koji su to stručnjaci i što oni kažu. Možete li vi izglasati to ime, reći da... Kako to predsjednik Republike može zaustaviti Sabor u donošenju neke odluke koja čak ne ide predsjedniku na kraju na potpis zbog promulgacije, zbog proglašenja, kao recimo svi opći akti poput zakona. Ovo je kadrovsko imenovanje koje će obična većina u Saboru potvrditi voljom AP-a, koji se čisti teren, on briše iz Hrvatske kako stvari stoje najvjerojatnije i želi imati ovdje nekoga ko će mu čuvati leđa. I zabro je, kako da kažem, napiknuo je krivog tipa, taj čovjek je patološki nelojalan. On će ga zavaljati prvom prilikom gledajući da gradi sebe, kao što je uništio sam čovjeka koji ga je stvarao. Na kraju krajeva, molim vas lijepo, struka, razgovarajmo o struci. Tip je bio bezvezan student, vlastitim riječima je to rekao da nije bio neki student, nije bio nikakav. Nije se družio ni s kim, postoje sudac u Virovitici, to je mali grad. Krajem 90-ih dolazi za pomoćnika ministra pravosuđa kao relativno mladi sudac u HDZ-u vlast. Porazom na izborima, istog trenutka se pokreće mehanizam njegovog preseljenja iz Virovitice u Zagreb. Pa nije on kirurg. Ima u Našicama i Virovitici sigurno ovog trena nekoliko kirurga koji će ići dalje. On je radio jednu razinu posla u Virovitici, tamo su isto suci, ljudi sa pravosudnim ispitom, ali tamo se ne može steći znanje i iskustvo prema temelju kojeg bi meritao, zaslužio da te se prebaci na jedan od dva najkompleksnija suda. A to je Županijski sud u Zagrebu. Dakle, dečko ide preko veze. Moji kolege i prijatelji koji su bili odlični studenti se koprcaju na općinskim i prekršajnim sudovima jer nisu u HDZ-u.